Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u izborni program televizije Slavonije i Baranje, u kojem razgovaramo sa predstavnicima političkih opcija koji su se na ovim parlamentarnim izborima kandidirale u 4. i 5. izbornoj jedinici. U ovoj emisiji gost nam je Domovinska koalicija i njen predstavnik, predsjednik Demokratskog saveza nacionalne obnove, Anto Đapić. Lijep pozdrav. Lijep pozdrav vama i vašem gledateljstvu. Evo, gospodine Đapić, Domovinsku koaliciju čine Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević, Demokratski savez nacionalne obnove Desno, vaša stranka, Hrvatska kršćanska demokratska unija, dr. Marko Veselica, Hrvatska demokratska stranka i Ujedinjena stranka prava. Zašto Domovinska koalicija? Je li to svojevrsni nastavak domoljubne koalicije sa prošlih izbora ili potpuno nova priča? Ovo je potpuno nova priča zato što smo pokušali u velikoj mjeri uspjeli okupiti najveći dio pravaško-demokršćanskog organiziranog korpusa. Ja sam bio inicijator toga jer sazivao sam ne samo stranke, nego ugledne pojedince kao Miroslav Rožić, Pero Kovačević. Dakle, išli smo sa onim što najbolje pravaško-demokršćanska opcija može ponuditi u ovom trenutku na izborima. Bili smo ponudili i svim ostalim još pravaškim faktorima suradnju. Oni su to nažalost otklonili. Mi smo izašli s ovim što smo uspjeli skupiti. Dakle, to je jedna nova priča jer držimo da HDZ u ovom trenutku sa svojim pomicanjem u centar se odmakao od te starčevićanske pravaške komponente u političkom životu Hrvatske i zbog toga sam se osjetio na neki način pozvanim da čovjek koji sam predvodio pravaški pokret gotovo 20 godina pokušam ponovno udahnuti jednu dodatnu energiju da bi se taj pravaški pokret vratio na pozicije koje nekad ima u Hrvatskoj. Da, htio sam vas baš pitati odakle vi sad ponovno u toj priči i često znate naglašavati da ste bili u politici sve, predsjednik stranke, saborski zastupnik u više mandata, gradonačelnik Osijeka pa sad predsjednik gradskog vijeća. Često kažete to vam je više zabava i razvoj, odakle sad ovako aktivno uključeni u ovo. Na proteklim izborima nije bio sjajan rezultat. Pa na proteklim nije bio zato što mi smo i kao stranka Desno se pojavili po prvi put na parlamentarnim izborima, međutim i kao takovi smo, na primjer, polučili rezultat bolji od ondašnje koalicije HSP-a i konvertivne stranke i obiteljske stranke. Imali smo više glasova od njih, iako ni njihovo ni naše nije bilo Bog zna šta. Međutim, mi smo stranka u nastajanju, u organiziranju i mislim da će ovaj put biti rezultat nekoliko puta bolji. Dakle, dobro ste rekli, ja sam praktički u političkom životu ostvario sve što se moglo realno ostvariti. Dakle, peterostruki saborski zastupnik, dva puta gradonačelnik, 2 puta predsjednik gradskog vijeća i da ne nabrajam sve druge pozicije. Politički umirovljenik. Politički čak i umirovljenik. Međutim, ja smatram da nisam prestar za politiku. Meni je 58 godina, dakle neki ljudi u ovim godinama tek krenu ozbiljnije u politiku, ali sam procijenio da je moment da zbog onoga što je ponuđeno na političkoj sceni Hrvatske, da je grehota da ljudi profila, recimo reći ili Glavaš ili mene, stojimo po strani. Dakle, ja mislim da posebno za naš grad Osijek i za Slavoniju i Baranju iznimno je važno, pa i za Hrvatsku, da ljudi koji su bili vrlo važni čimbenici u projektu stvaranja Hrvatske države, u organiziranju političkog života Hrvatske, da u ovom momentu kada gledamo svašta na političkoj sceni Hrvatskoj, koje se zaziva nepoštivanje zakona, anarhija, u kojim neki govore kako ništa u Hrvatskoj ne valja. Pa nije to baš tako. Dakle, ako ništa, mi smo stvorili državu u ovih posljednjih 26 godina. Izgubili smo 1000 ljudi u stvaranju toga projekta. Prema tome ne možete sada pljuvati po nečemu što su dvije generacije Hrvata gradile i stvarale u ovih 25 godina sve ni podištavati. Prema tome ja mislim da je potreba iskusnih veterana političkih na političkoj sceni Hrvatske, domoljubni, državotvorni, iznimno važna i zbog toga sam smatrao da mogu pridonijeti, da mogu pomoći i svojim iskustvom, znanjem, a konačnim programom koji sam zagovarao 25 godina. Koje su temeljne odrednice programa oko kojeg su se ove stranke kojima smo ih naveli ujedinile? Želim naglasiti kako smo mi ideološka svjetonazorska koalicija. Dakle, imamo mi svoj gospodarski program, mogu reći rečenice o njemu, ali ono što je temeljno, ja držim da su u Hrvatskoj ugrožene kršćanske vrijednosti na kojima se inače temelji hrvatsko društvo. Mi smo svjedoci jedne divljačke, ja bih rekao, religijske sekularnosti
koja praktički želi ponižavati i uništavati kršćanstvo na svakom koraku, a jedan od tih elemenata se vidi i u usporavanju beatifikacije blaženog Alojzija Stepinca, čemu smo se mi oštro i čvrsto suprotstavili. Dakle, mi smo za jačanje kršćanskih vrijednosti u hrvatskoj politici, za pročišćavanje onih elemenata udbaško-kosovskih struktura u medijima, financijama, kulturi koji žive od Hrvatske na jedan neprimjeren način, da istovremeno ruše na svakom koraku, uništavaju njene vrijednosti, a s druge strane se pod egidom antifašizma poništavaju svaku otvorenu raspravu o zločinima komunističkog režima koji je se ovdje provodio. Prema tome, s druge strane, mi imamo jednu nevjerojatnu poziciju da nama 8 manjinskih zastupnika temeljem lex specialisa posebnog zakona odlučio o parlamentarnoj većini u hrvatskom društvu, što je gotovo, to je nevjerojatno. Dakle, te su to političke, programske promjene koje su nama nužne. Kad govorimo o gospodarstvu, mi toliko ima tih obećanja da su one gotovo nevjerojatne, ali temelj uopće da bi nešto mogli napraviti u promjeni gospodarstva je usvajanje nacionalne strategije gospodarstva, a sa druge strane kada govorimo o Slavoniji, Baranji, 4. i 5. izbornoj jedinici, gledajte, mi dok ne uvedemo u Hrvatskoj hrvatske standarde da se ne može uvoziti poljoprivredna roba koja ne odgovara našim potrebama, našim kvalitetama, našim standardima, nikad se neće naša poljoprivreda oporaviti. S druge strane, mi nemamo nikakvu zaštitu hrvatskog kraljevstva, posebno hrvatske žene, majke, to su nečije majke, žene, sestre, posebno u trgovačkom sustavu, rada u trgovačkim lancima koji nemaju ni svoga, ni, što bi se rekao, ni sveca, ni petka, ni blagdana. I njima je Božić, i njima je Uskrs, i njima su blagdani. Prema tome, mislimo da vraćanje dostojanstva je hrvatskom radu s jedne strane i naravno zaštita interesa i poduzetništva s druge strane mora naći svoj neki balans. Međutim, kod nas se zavladala potpuno politika ekstra profita koja uništava hrvatskog čovjeka. Prema tome, to su sve stvari u kojima se u Hrvatskom saboru mora čuti. Ja nisam pretenciozan pa da kažem mi ćemo sad izborima pobijediti, ali ono što mislim da možemo osigurati jednu iskrenu hrvatsku riječ u Hrvatskom parlamentu i to ono što mene i motiviralo da u Hrvatskom saboru ovim temama govori na način na koji se u Saboru već godinama ne govori. U Saboru jednostavno fali pravaška riječ i konačno rekao bi fali i riječ Ante Đapića u Hrvatskom saboru. I zbog toga sam se odlučio vratiti ozbiljnije na ove izbore, pokušati ući u Hrvatski sabor. Kakvu kampanju vodite i šta kažete na ove hrpu obećanja kojima se birači obasipaju? Kampanju vodimo, što bi se reklo, sa izravnim kontaktom sa našim članovima simpatizerima. To smo organizirali smo na način da obiđemo što je moguće više mjesta, ali da ne primimo klasične skupove jer oni su ljudima zamorni, nego aktiviramo svoje članstvo, svoje stabilne, sigurne birače. I ako bismo ponovili lokalne izbore, recimo snagu lokalnih izbora iz 2013. kad sam bio nezavisna lista, mi bi realno mogli ući u Sabor u ovoj izbornoj jedinici. Općenito očekujem da će usprkos svih tih anketa koje su u biti rat anketama je i pokušaj oblikovanja javnog mijenja, da će biti iznenađenja na ovim izborima. Ne samo od toga da bi mi mogli napraviti Domovinska koalicija dobar rezultat, nego bit će još tu nekih, ja mislim, dobrih rezultata, nekih takozvanih outsidera. A što se tiče obećanja, meni je to gotovo gadljivo promatrati. To kako se ljude obmanjuje i laže da će im biti ovo ili ono. Nisam nikad tako vodio politiku, ne namjeravam ni sada, a u koliko će mjeri građani Hrvatske birači to prepoznati, vidjet ćemo. Dakle, pitanje je šta naši birači žele od svoga zastupnika. Dakle, zašto neko glasovao za Antu Đapića? Mogu li ja reći, jesam li ja bio u Domovinskom ratu? Jesam. Jesam li pokrenuo 90 zakonskih inicijativa u Hrvatskom saboru? Jesam se protivio normalizaciji sa Beogradom dok je riješeno pitanje naših nestalih? Jesam li se protivio za borbu života od začeća do naravne smrti kroz zakonsku regulativu u Hrvatskom saboru? Jesam. Jesam li se zalagao za Osijek i Slavoniju čitav svoj život? Jesam. Kad nabrajate što sve jeste li probili ovo izborno vrijeme predviđeno za emisiju? Jesmo, ali pitaću vas još samo za ovo obećanja. Moto vam je bez farbanja. Odnosi li se to malo i na sve političare? Ima li tu i samo kritike ili je to samo na druge? Gledajte, ja sam uvijek zato da mi svi budemo pod jasnim povećalom, ali da govorimo argumentima. Da vidimo tko je šta kroz svoj politički život zagovarao. Ne da mi se neko danas, evo na našoj izbornoj jedinici, neću govoriti o imenima, da mi se neko nudi kao neko novo lice, a od 23-4 godine u politici promijenio si 5, 6, 7, 8 stranaka i sad si ti neko novo lice ovoga u politici. Prema tome, bez farbanja, u svakom slučaju skidanje krinki, pa da mi stvarno, kada već biramo čovjeka, dakle preferencija je, možete čovjeka izabrati, idemo vidjeti ko je što zaista kroz svoj politički život gradio i radio. I još za kraj procjena izbornih rezultata i je li moguća ova
mislim da iz vaše koalicije došao ovaj slogan briselski dečki, aludiranje na Milanovića i Plenkovića. Je li moguća velika koalicija? Ja mislim da je to moguće, da njihov politički put i životni svjetonazor nije u tolikoj mjeri sukobljen. Pitanje je koliko mjeri može prije svega HDZ, odnosno Plenković, unutar stranke progurati takvu jednu poziciju. Milanović, mislim, to može bez problema, jer njima je vlast još bitnija nego HDZ-u, tak sam nekako ovoga procjenjio. Međutim, ovisit će puno o rezultatima izbora. Ako bude situacija kao i prošli put pad pozicija, to je sasvim realno moguće. A što se tiče naših procjena, naših prognoza, ja očekujem u ovoj izbornoj jedinici da će koalicija domovinska zasigurno osigurati parlamentarni status. Gospodine Đapić, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program Slavonska televizija. Lijep pozdrav.